Nikola Tesla, genijalni izumitelj i fizičar, kroz cijeli život bio je posvećen svijetu filozofije i ideja. Autor je više od 200 patenata i 700 izuma, od kojih je ljudska civilizacija imala ogromne koristi. Stoga nije čudno što su ga neki pisci prozvali čovjekom koji je izumio 20. stoljeće. No, zvuči nevjerojatno da je veći dio svoga života proveo u sjeni takozvanih mainstream znanstvenika od kojih čovječanstvo nije imalo velike koristi. O životu i dijelu Nikole Tesle tijekom njegova duga života snimljeno je više sati dokumentarnog filmskog materijala. No, danas u svijetu ne postoji ni jedan kadar na kojem bi mogli vidjeti autentičnog Teslu. Naprosto nameće se pitanje gdje je završio taj materijal i zašto nije dostupan široj javnosti. Tko je ovo? Okreni i pročitaj. Nikola Tesla, izumitelj. To je naš sljedeći zadatak. Radimo film o Nikoli Tesli. Jesi ikad čuo za tog Teslu? Nikad. Jedan od najvećih među živima. U rangu Einsteina, Bohra. Samo tu mi nešto nije jasno. O ovima se ipak nešto zna. A ni meni se tu nešto ne slaže. Bio je stranac, imigrant koji je došao u Ameriku samo sa željom da ostvari svoje snove. Bio je ponosan i ponekad arogantan čovjek, izumitelj koji je surađivao i sukobljavao se sa nekim od najmoćnijih ljudi svoga vremena. Hoćete li pokušati prodrijeti do Tesle? Pa naravno. A zašto ne? A što ćete ga pitati? Kako? Pa jednostavno pitanje. Tko ste vi, gospodine Tesla? Više od 7 desetljeća od Tesline smrti, a život i djelo ovog hrvatsko-američkog znanstvenika svojom genijalnošću i misterioznošću nisu nas prestala uzbuđivati i inspiriraju na nova proučavanja i otkrivanja. Sumnja da je Tesla otkrio mnogo više od onoga što znamo danas u mnogo čemu izgleda vjerodostojna. Tesla je bio poseban, jedinstven po mnogo čemu. Neobičan, samouvjeren čovjek, velikog ega, željan publiciteta i pažnje osobito visokog društva. Bio je showman, znanstvenik i osobenjak, u mladosti strastveni kockar koji je postao genijalni izumitelj. Nije imao povjerenja u druge ljude, stoga je mnogo toga radio u tajnosti.
Želio je unaprijediti čovječanstvo. Težio je stvaranju novog čovjeka i univerzalnog globalnog svijeta. Bio je čovjek koji je svoj život podredio svojim vizijama. Cijeli život živio je svoj san. Nikola je uvijek tvrdio da mentalna komponenta povezana s duhovnošću ljudskog bića i željom za saznanjem i teškim radom omogućava nečiji napredak. Onoga dana kada nauka počne proučavati nefizikalne, duhovne pojave, u 10 godina napredovat će više nego u svim ranijim stoljećima svoje povijesti. Svemir je promatrao kao simfoniju vibracija i valova. Iako Tesla nije raspolagao naprednom istraživačkom tehnologijom, očito je da je imao ono što neki nazivaju kozmičkom intuicijom, koja ga je činila i najvećim izumiteljem svih vremena. Tesla je začetnik međuplanetarne komunikacije. Ako želite otkriti tajne svemira, razmišljajte u terminima energije, frekvencije i vibracije, govorio je Tesla. Te je uvijek djelovao prema načelima trilogije, znanost, umjetnost, duhovnost, što je za njega bila neraskidiva cjelina. Za Teslu jedinstvo i cjelinu svemira čine materijalni i duhovni svijet. Postoji u svemiru neka jezgra iz koje dobivamo svu snagu, sva nadahnuća. Ona nas vječno privlači. Ja osjećam njezinu moć i vrijednosti koje emitira cijelom svemiru i time ga održava u skladu. Nisam otkrio tajnu te jezgre, ali znam da postoji.
New Orleans. They call the rising sun. And it's been a midnight war. Napredak čovječanstva će biti nemoguć ukoliko ljudi nastave s divljačkom praksom međusobnog ubijanja. Tesla je želio zaustaviti ubijanje ljudi i prolijevanje ljudske krvi, stoga se zalagao da u ratu ljude zamijene strojevi, odnosno roboti. To je prvi iz rase robota, mehaničkih ljudi koji će u budućnosti obavljati teške poslove ljudskog roda. Ja sam svojom mišlju i dijelom automat, obdaren sposobnošću kretanja, koja je samo reakcija na vanjske nadražaje koje dopiru do mojih čula, pa se shodno tome krećem i mislim. Uključit ću brod. Brod će krenuti naprijed. U trupu lađice nalaze se prijemni radio uređaji koje pokrećem putem antene koja se nalazi u sredini lađice, a to je ujedno jedina veza između mene i broda. Sad ću brod pokrenuti u desno. Oprostite, gospodine Tesla. Morat ću provjeriti. Molim, izvolite. Što traži onaj čovjek tamo? Traži žicu. Ne vjeruje da Tesla upravlja brodićem putem radio valova. Imat ćete sve vaše patente ovjerene i odobrene do jeseni. Čestitam, gospodine Tesla. Nikola Tesla rodio se u noći između 9. i 10. srpnja 1856. godine, dok su sjevale munje i tutnjala grmljavina. Babica koja je pomagala majci pri porodu našalila se. Ovo dijete će biti dijete Oluje. Na to je majka odgovorila, ne, ono će biti dijete svjetlosti. Naravno, da nije ni mogla zamisliti koliko će biti istine u tim njenim spontano izgovorenim riječima. Nikola je rođen u selu Smiljani na zemljopisnom prostoru Like u ondašnjoj carevini Austrije i kraljevini Ugarske, te trojedinoj kraljevini Dalmacije, Hrvatske i Slavonije, odnosno buduće Jugoslavije, a današnje Republike Hrvatske. Odrastao je i školovao se u Lici, prekrasnom gorskom krajoliku, čiji su ponos planina Velebit i svjetski čuveni nacionalni park Plitvička jezera. Blagoslovljeni krajolik obdaren izuzetnim prirodnim ljepotama i raznolikošću. U autobiografiji Tesla je lijepo opisao kako se u mladosti družio s velikom učiteljicom prirodom, koja ga je već u ranom djetinjstvu povela na izumiteljski put. Kontakt s prirodom iznad svega je stapanje s drugim bićima, čak i kad su ta bića posve drugačija, možda čak i došljaci iz drugih svjetova. U povijesti prirodnih znanosti, posebice fizike, velika su inventivna otkrića obično ostvarili umovi koji su s jedne strane divili se apstraktnoj ljepoti matematike,
ali su također zaljubljeno divili se bogatoj slici svijeta. When I was a child, I discovered to my delight that I could visualize anything I imagined. I could see and understand the inner workings of everything, the molecular interactions. I could see energy in the air. I needed no diagrams, no models. I knew with this ability I could create great and wondrous inventions, devices to solve all the world's problems. All. Hunger, war, everything. Simply by making energy and communications readily available to everyone. I could do this. You know, I always believed that I have been led to evolve beyond my species. I am the next step of mankind. Tesla je danas besmrtan. Njegova domovina, ili ako baš hoćete domovine, i danas su na raskrižju. Svijet ni danas nije idilično mjesto. Tesline zamisli u mnogome se koriste na dobrobit čovječanstva, ali i u ratne svrhe. Tesla nije služio određenoj zemlji. Njega je zanimala sudbina čovječanstva. The scientific man does not aim at an immediate result. He does not expect that his advanced ideas will be readily taken up. His work is like that of the planter, for the future. His duty is to lay the foundation for those who are to come and point the way. The day when we shall know exactly what electricity is will chronicle an event probably greater, more important than any other recorded in the history of the human race. Then it will be a mere question of time when men will succeed in attaching their machinery
to the very real work of nature. See the excitement coming. It is essential to the peaceful existence of humanity as a whole that one common conception should prevail. Religious dogmas are no longer accepted in their orthodox meaning, but every individual clings to faith in a supreme power of some kind. We all must have an ideal to govern our conduct and ensure contentment, but it is immaterial whether it be one of creed, art, science or anything else, so long as it fulfills the function of a dematerializing force. Tesla piše, dar mentalne energije dolazi od Boga, vrhunskoga bića, i ako mi koncentriramo naše misli o toj istini, postajemo skladni sa ovom velikom moći. Majka me je učila da tražim istinu u Bibliji. Na zemlji. Teslini koncepti o metafizičkom toliko su originalni da njegova religija jedino može da se opiše kao teslijanstvo. Na pitanje koje je vjeroispovijesti otvoreno i direktno kaže da on vjeruje u Boga koji nije opisan u religijama, ali da je najbliži budizmu. Na zemlji ima puno palih anđela. Od sebe sam stvorio ono što sam htio, promišljeni duhovni stroj. Moj mozak je samo prijemnik. U svemiru postoji jezgra iz koje dobivamo znanje, snagu i inspiraciju. Nisam prodro u tajne te jezgre, ali znam da ona postoji. U svakom kutku svemira postoje energije života. Jedna od njih je i besmrtnost, čije je porijeklo izvan čovjeka i čeka ga. Svemir je duhovan. Mi imamo dva oka, zemaljsko i duhovno. Poželjno je da ona prerastu u jedno oko. Tesla je bio uvjeren da sve u svemiru od galaksije do elektrona ima svijest, da je kozmos jedan razumni živi organizam. Za njega je svemir integralni organizam koji se sastoji od više dijelova koji su slični, ali se razlikuju po različitoj frekvenciji i vibracija. Svaki dio je paralelni svijet. Ulazeći u rezonancu sa frekvencijom nekog drugog svijeta, mi kao da otvaramo prozor u taj paralelni svijet. Tako se može putovati kozmosom. Ovo zvuči fantastično i nama u 21. stoljeću, a možemo li zamisliti kako su to doživljavali Teslini suvremenici koncem 19. i početkom 20. stoljeća? No, Tesla je bio samo jedan od nas, čovjek koji je osvijetlio našu tamu i koji nas i nakon svoje smrti ponovo i ponovo dovodi do vječnog pitanja. Tko smo, što smo, otkuda smo? Zašto smo tu? Koja je naša misija i koje su naše mogućnosti?